Ciao a tutti e benvenuti al laboratorio di lingua italiana. Bog svima i dobrodošli na radionicu talijanskog jezika. Ali, na našoj radionici ne učimo talijanski, živimo ga kroz film i kroz glazbu. Putovat ćemo zajedno kroz filmove i pjesme koje su obilježili povijest talijanske kinematografije i glazbe. Od Mine do Maneskina, od Fellinija do Sorrentina. Ali, birat ćemo samo najzabavnije filmove. Obećano. Otkrićemo kako talijanski jezik zvuči, kako izaziva emocije i kako se mijenja, ali u pravom životu, izvan udžbenika. Nema klasičnih satova puni gramatike. Razgovarat ćemo, slušat ćemo se i čak ćemo zajedno stvarati malo umjetnosti. Ako volite glazbu, ako volite filmove, ako volite slike i ako volite riječi, to je pravo mjesto za vas. Vi aspetto. Anzi, vi aspettiamo.